Svake godine u ovom periodu svjetski lideri dolaze u Njujork kako bi se obratili Generalnoj skupštini UN-a. Prošle godine se okupljenima putem videolinka obratio ukrajinski predsjednik Zelenski, ali ovog puta očekuje se da će prisustvovati lično. Predsjednik Putin, za kojim je raspisan nalog za hapšenje Međunarodnog krivičnog suda, ne dolazi, a predstavljat će ga njegov ministar vanjskih poslova Sergej Lavrov. U UN-u ne očekuju značajnije razgovore o završetku rata, ali će raditi na obnovi sporazuma koji je omogućio da se ukrajinske žitarice izvoze brodovima iz Crnog mora. Rusija se u julu povukla iz tog sporazuma. Primit ću predsjednika Zelenskog, predsjednika Erdoana i ministra Lavrova i očigledno će ovo pitanje biti glavna tema naših razgovora. Neću reći jesam li optimista ili pesimista, ali možete biti sigurni da ostajem odlučan da se dogovor postigne. Druga ključna tema ovogodišnjeg zasjedanja su ciljevi održivog razvoja, čiju implementaciju nadgleda zamjenica generalnog sekretara. U bašti sjedišta UN-a izgrađen je paviljon koji predstavlja ciljeve koji su Ujedinjeni narodi dogovorili 2015. kako bi pomogle cijelom čovječanstvu. Ali 17 ciljeva koje predstavljaju ova vrata daleko su od ostvarenja. UN okrivljuje globalnu pandemiju, inflaciju širom svijeta i sukobe. I naravno to nas vraća na rat u Ukrajini. Zamjenica generalnog sekretara nam kaže da su najmoćnije zemlje svijeta G20 koje su se sastale prošle sedmice u New Delhiju trebale učiniti više u vezi s finansiranjem i reformom globalnog sistema. Moraju pojačati napore, trebali su to već učiniti jer kasnimo 7 godina sa ispunjavanjem preuzetih obaveza. Ne čini se mnogo i stalno se govori učinit ćemo to, ali mislim da ima mnogo frustracija, malo povjerenja u implementaciju ciljeva. UN se iskreno nada da će se u idućih nekoliko dana implementacija ciljeva održivog razvoja pokrenuti s mrtve tačke. Ipak neke diplomate strahuju da bi rat u Ukrajini mogao zasjeniti te napore.